Pozdrav, ja sam Islavno inspektor. U današnjem kratkom videu ću vam predstaviti BMW serije 3, oznake 318 diesel iz 2012. godine sa 155.000 pređenih kilometara. Od važnije opreme na vozilu možemo izdvojiti prednja ksenon svjetla, prednje parkirne senzore, prednja svjetla za maglu. Imamo ljušenje laka na prednjem braniku, kao i nekakve ogrebotine. Slično i s ove strane, samo bi se dalo ispolirati. Vozilo dolazi na aluminijskim 17-inčnim kotačima sa ljetnim gumama. U solidnom je stanju, stražnja stakla su tonirana. Ovdje imamo oštećenje na stražnjim vratima. Malo na stražnjem braniku. Straga možemo izdvojiti LED svjetla, te stražnje parkirne senzore. Evo napuknuće branika. Lijeva strana vozila, evo to isto pokoja točkica tu, te na stražnjim vratima. Vozilo je također provjereno i sa mjeračem za debljinu laka, kako smo ustanovili da li je vozilo bilo naknadno lakirano. Unutrašnjost izvedena u tkanini, stanje uredno, naslov za ruku. Sprijeda, sva četiri podizača su električna, retrovizori također. Vozačevo i suvozačevo sjedalo po desijoj po visini, bočnice uredne. Imamo naslov za ruku. Ćemo sada pokrenuti. Vozilo uredno radi. Nema nikakvih grešaka na instrumentnoj ploči. I od važnije opreme možemo izdvojiti kožni multifunkcionalni upravljač sa tempomatom. Imamo dodirni zaslon, znači treba promijeniti bateriju u ključu i nadoliti vodu za brisače. Klima je automatska vozonska, vozilo je manualni, 6-barzinski mjenjač. Također je provjereno i sa našim dijagnostičkim uređajem s kojim smo utvrdili da na vozilu nema nikakvih grešaka. Dobar obiteljski automobil, niska potrošnja. Ovaj automobil možete rezervirati preko Neostarove platforme. Na njega vam dajemo 6 mjeseci jamstva. Te vas očekujemo na probnu vožnju da vam pokažemo ovog BMW-a. Hvala vam i lijep pozdrav.